الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وما تنفق من خير يوفى إليكم صدق الله العظيم Draga braćo i sestre, dragi naši prijatelji, članovi Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, poštovana naša ulemo, dozvolite mi da u ime Islamske zajednice danas ovdje posebno poselamim našeg predsjednika Šefika Džaferovića, koji je danas ovdje sa nama prisutan. To je dokaz da naši zvaničnici sa vrha države svakako, kao i naša ulema, vode brigu i vode računa o našim dijelovima naše zemlje, dijelovima našeg naroda, ma gdje se on nalazio, a posebno ovdje u ovim našim zapadnim krajevima. Također, dozvolite mi da poselamim i potpredsjednika manjeg entiteta iz Banja Luke, našeg Ramiza Salkića, sve naše ovdje danas prisutne zvaničnike sa državnog nivoa, a posebno naravno našeg muftiju i glavnog imama Lamoča, koji su svih ovih godina i svo ovo vrijeme zajedno sa džematlijama ovdje u Lamoču podnosili ovo odgovorno i teško breme i povratka i opstanka i razvoja naše zajednice i našeg džemata na ovom području. Posebno želim poselamiti našu braću iz Republike Turske koji su sa nama ovdje i na koje se na neki način, to mogu kazati, i odnosi ovaj kuranski ajet. Drago mi je da evo prisustvujemo naravno ovdje otvaranju ovog značajnog objekta, vakufskog objekta, ali ono što mi je na neki način posebno važno, čini mi se da danas ovdje istaknem, jeste to da su Bošnjaci i Turci susreli se ravno skoro prije 600 godina na bosanskom tlu. Prvi džemat koji je osnovan u Bosni i Hercegovini i od kada Islamska zajednica na neki način broji svoje vrijeme, vrijeme njenog trajanja, bila je naravno džamija Ustikolini Turhan Emin Begova džamija, koja je, nažalost, u posljednjoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu doživjela rušenje, dakle bila je srušena, ali su je Bošnjaci naravno ponovo obnovili. Od tada do danas, na prostoru bosanskom, na bosanskoj zemlji, priča se jedna priča koja je zajednička za ova dva naroda, i bošnjačko i turski, i bošnjačko i turski narod zajedno su gradili kulturu i civilizaciju koja je posebna i prepoznatljiva posebno na ovom evropskom tlu. I ono što je za nas posebno važno jeste da ta kultura i ta civilizacija nije nikada bila civilizacija koja je druge poništavala, nego je apsolutno sve druge koje su ovdje se razvijali uključivala u sebe. I to je posebna, mogli bismo komotno kazati, posebnost ove civilizacije i kulture. Svi bosanski gradovi od srednjeg vijeka do danas upravo su prepoznatljivi po osmanskoj kulturi i civilizaciji na ovom području. Ali moramo se vratiti, braćo i sestre, dublje u povijest i kazati da i Turci i Bošnjaci u stvari unutar svog duhovnog razvoja svoj duh i svoju kulturu temelje na islamu, na onome što je Allah Dželešanuhu objavio njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ono što bi bilo važno za nas kao muslimane jeste da vodimo računa o našoj duhovnoj strani našeg bića, onako kako nas je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem o tome i učio. Ali ja danas ovdje želim nas posjetiti na nekoliko tih vasijeta koje su po meni bitni i važni, i važno bi bilo da
o njima razmišljamo i da na njima nastavimo graditi naše duhovno biće. U jednom hadisu Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: Ittaqillaha haythu ma kunta wa atba'il sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kaže Allahov poslanik: Bojte se Allaha ma gdje bili ili gdje god bili. Ako učinite grijeh, nastojte da taj grijeh poništite dobrim djelom i sa ljudima se ophodite na najbolji način. Kad se pitamo zašto su naši očevi i djedovi toliko učinili za nas i toliko nam ostavili u nasljeđe dobra hajrata po Bosni i Hercegovini, onda je sigurno odgovor i u tome da je njihova vjera bila čvrsta vjera u dragog Boga. Da su potpuno razumjeli poruku Islama i znali da nakon ovoga života će doći, dakle, vrijeme hisaba, do vrijeme obračuna. Također, alejhisselam nam kaže ili nam poručuje da ne postoji insan, ne postoji sin Ademov koji nije sklon griješenju i da će ljudi svakako u svom životu činiti grijehe. Ali kako je Don u jednom drugom hadisu i kazao, najbolji od nas je onaj koji se za svoje grijehe pokaje i koji nastoji učiniti dobro djelo kojim će taj grijeh pobrisati. Iz ovoga vasijeta ili ove oporuke poslanik Muhammed alejhi selam je kazao još tri koje u stvari ovu podupiru. Kazao je: ko bude vjerovao ili ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori ono što je dobro ili neka šuti. I još je kazao: ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ugosti ili neka počasti svog komšiju ili neka bude dobar prema svom komšiji, i ko vjeruje Allahu u sudnji dan, neka počasti svog gosta. Zašto ovo ovdje ističem u glavnoć? Kao i u našoj cijeloj domovini Bosni i Hercegovini. Zato što živimo u zemlji koja je oduvijek bila zemlja različitosti, ali te različitosti njene nikada nisu bile problem unutarnji naše domovine Bosne i Hercegovine. Naprotiv, to je uvijek bila njena snaga za one ljude koji su prema njoj dobronamjerni. Mi Bošnjaci trebamo i moramo nastaviti živjeti ovdje u ovom islamskom duhu. Ne smijemo taj islamski duh nikada odbaciti. Moramo ga razvijati dalje i moramo nastaviti na ovim temeljima graditi našu državu. Naravno, ja se nadam, kao što je to uvijek i do sad bilo, da će naši prijatelji iz nama prijateljske Republike Turske uvijek pomoći ovo naše opredjeljenje da Bosnu i Hercegovinu gradimo i razvijamo kao multietničku državu i multireligijsku sredinu. Naravno, s tim želim završiti. Ma kako se nekima činilo da je naša domovina slaba i ma kako im se činilo
da joj mogu napakostiti, da joj mogu nanijeti zlo, da je mogu rastočiti. Ona je unutar sebe, unutar svog duha, toliko snažna da to nije nikada nikome do sada uspjelo. Hvala.